Kulturno-vjerska manifestacija Dani Hasana Kaimije održava se već više od dvije decenije. Važnost manifestacije ogleda se u tome što ona povezuje sve građane Podrinja i pokazuje istrajnost Bošnjaka u ovom kraju. Manifestacija se skoro u cijelosti odvija među povratnicima, na području Međlisa i džemata koji su nakon rata obnovljeni i u kojima su se u svoje domove vratili brojni Bošnjaci. Ovo je manifestacija koja ima svoj korijen u Zvorniku, ali nam je ona važna za cijelo Podrinje, tako da svake godine uključimo određene naše gradove i naše džemate u cijelom Podrinju kako bismo realizirali mnoštvo programa u cijeloj toj regiji. Proširimo to i na velike centre, posebno kada je riječ o Tuzli, Kalesi, vrlo često i Sarajevu. Jedna od glavnih karakteristika manifestacije je povelja Hasan Kaimija, koja se dodjeljuje za životno djelo, a ove godine pripala je profesoru Ismetu Bušatliću. Zarad njegovog ukupnog doprinosa koji je svojim predanim radom dao islamskoj zajednici muslimanima na odgojno-obrazovnom i naučno-akademskom planu. Iznimno vrijedan doprinos profesora Bušatlića je oblasti naučne discipline povijest islamske kulture i civilizacije. Nagrada Hasan Kaimija uvijek je inspiracija za organizovanje već tradicionalne manifestacije zbog posebne angažovanosti šejha i njegovog doma koji je uvijek bio otvoren za sve putnike, kažu organizatori. Osim toga, dodijeljene su i nagrade za najbolje objavljeno djelo iz oblasti humanističkih i društvenih nauka. Na prijedlog žirija u sastavu dr. Saad Efendija Seljubac, predsjednik, docent dr. Ševko Sulejmanović, član, i profesor dr. Alen Kalajđija, član, organizacioni odbor kulturno-vjerske manifestacije 21. dani Hasana Kaimije donio je odluku da se plaketa Hasan Kaimija za najbolje djelo iz humanističkih i društvenih nauka objavljeno u 2022. i 2023. godini dodijeli profesoru dr. Adnanu Jahiću za djelo Između Čekića i Nakovnja, bosansko-hercegovački muslimani, Bošnjaci u Drugom svjetskom ratu od 1941. do 1945. godine. U okviru manifestacije biraju se i najbolji literarni radovi, a učešće su uzeli učenici osnovnih i srednjih škola. U kategoriji osnovnih škola učenici su pisali na motiv stiha Hadžama Hajdarevića "Kraj rijeke svake ja postajem dječak". Komisija je zaprimila ukupno 11 radova. Nakon čitanja radova i bodovanja došli smo do sljedećih rezultata za prva tri mjesta. Prvo mjesto Esma Sinanović, učenica 9. razreda osnovne škole Vladimir Nazor iz Odžaka. Na drugom mjestu Džejla Hujdurović, učenica 7. razreda osnovne škole Centar Tuzla. I treće mjesto Ajla Žižić, učenica 9. razreda 9. osnovne škole Maoča Brčko. U kategoriji srednjih škola komisija je zaprimila ukupno 14 radova, a nakon čitanja i bodovanja radova izabrani su najbolji. Prvo mjesto Amina Mrahorović, učenica javne ustanove Poljoprivredna i medicinska škola Brčko. Drugo mjesto Azra Mehić, učenica mješovite srednje saobraćajne škole Tuzla. Treće mjesto Dinela Omerović, učenica mješovite srednje škole Sapna iz Sapni. Organizatori su najavili bogat program manifestacije koja će trajati do 14. juna i bit će krunisana pjesničkom večeri i dodjelom nagrada.